Ovaj nastavak ispravlja većinu grešaka koje su mučile prethodne igre. Problema još uvijek ima, ali uz puno veći svijet, više likova, itema, poteza, pouzdaniji sistem povezivanja na online servere i kvalitetnije te bogatiji combo sistem. Ukoliko ste ljubitelj serije, te pogotovo ako vjerno pratite nove avanture Gokua i ekipe u Dragon Ballu, ovaj naslov jednostavno ne smijete propustiti. Dragon Ball je igra ispunjena sadržajem koji će zadovoljiti svakog ljubitelja serije. Mnoštvo specijalnih poteza, borbi, emisija, garantovat će vam dugoročnu zabavu i zaista je lijepo vidjeti kako jedan nastavak nadmašuje svog prethodnika tako posvećeno.